Uzvik oduševljenja čuo se od Oriovca do Zagreba, odakle kreće naša priča. Udruga RTL Pomaže djeci pokrenula je projekt nabave opreme za 4 učionice razredne nastave osnovne škole Stjepana Ilijaševića. Sada kada je sve tu, ove curice više neće imati poderane tajice. Svi su, tajice poderali, što su neki čavli bili izvađeni. Gotovo je s jastučićima na stolcima, raspadnutim ormarima, izbljedjelom pločom i razdrmanim klupama. Ovo je potpuno nova učionica. Zar je bolje zato što su ljepši i ne tremaju se ko prije. Hvala djece iz Oriovca upućenoj tvrtki CIA. Od 1991. sudjeluje u humanitarnim akcijama diljem svijeta, a već su niz godina i partneri udruge RTL Pomaže djeci. Čim su čuli da je potrebno, došli su i do Oriovca. Što nam je bio cilj? Opremiti i omogućiti djeci prilikom osvajanja novih znanja i vještina da to bude u sigurnom i adekvatnom prostoru. A i nakon 30 godina starog namještaja dobro dođe jedno osvježenje. Projekt nam se od samog početka svidio i drago nam je što smo sudjelovali u tome. Činimo dobro, složno danas za bolje sutra. Sve puno ljepše izgleda, puno bolje zrači, pozitivna atmosfera. Jako smo zadovoljni i jako smo sretni. I stvarno mislim da je malo je reći i hvala vam na ovome. Malo je reći. Sada će i učenje biti lakše, djeca mogu bolje organizirati svoj prostor. Super, zato su neke klupe nisu imale ovu dasku ispod, pa sad možemo stavljati mape i kutije ispod i stvarno je prekrasno. Ovi su učenici dokaz da svaki poziv na telefon udruge RTL Pomaže djeci vrijedi. Pozivom za njih postajete srećonoše. Od toga nema ljepše.